Какой? Poslednji dosta godina uvijek završavam koncert sa jednom, sa jednom od dvije pjesme. A sad ću vam... A onda drugi. Sada vam biti prstim. Nešto puno priča, puno hvala. No, baš mi je. Evo, još ovog uzboga mi je znao da neću. Da vam ne smijeću. Nikad ne znam.
Hashem.